Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I lijep pozdrav za mog Bilala i njegov IML televiziju. Evo vam jedna slika iz Pule. Radni narod prolazi na posao, evo ja sam došao. Ovo vam je ovamo preko puta sjemenište. Ko ne zna šta je to, to ti je kao naša medresa. Dole, eno i more, znači radim tu u gradu. Situacija, narod je ozbiljno shvatio ovaj virus. Ovo su te marčanske bure pa malo puši, hladno, inače je lijepo, 17 stepeni je bilo. Na moru 17 je malo ljepši neko od nas. Eto je ta kuća gdje radimo. Adaptaciju, ovo plinare radi unutra. Uglavnom, situacija u Hrvatskoj je negdje oko 700 i nešto zaraženi, 50 i nešto oporavljeni, 6 umrli. Ovo je Istra. Blizu smo Milana i Italije i Žadačka. Ali, kao što rekao, narod je ozbiljno shvatio. Pomjerio se sat, pa sam malo ranije došao na posao. Dvije stvari sam htio reći. Prvu stvar, ja sam tu došao u Pulu, pošto me angažovala jedna žena da je ovaj srednji malnjak prije godinu i pol dana. I međutim, kad sam vidio kako je lijepo u Puli, kako je narod kulturan, ostao sam evo godinu i pol. Iako sam se davno još zarekao da neću nikad raditi na građevini, pošto mi je otac zidar. Sjetio sam se one izreke, nikad ne reci nikad. Međutim, šalu na stranu, iskreno, ovdje me kupila njihova kultura, koja ne znam odakle. Jedne prilike sam se vraćao s posla i vidim ovog stanodavca Ecija, kako prostire veš i kaže mu: Ecijo, Boga mi si bolji čovjek od mene. Kaže on: kako? Pa rekao, ovo ja nikad nisam prostro veš. Rekao, a nas vjera uči da su najbolji od nas oni koji su najbolji prema svojim ženama. He, kaže, ja i večeru spremim i operim suđe, nekad ja, nekad žena. Kaže, ja jedim i ja prljam. Ha, pa se sjetim, pošto ja to godiše da se sjećam kako je prije bilo, koji smo mi, kako da kažem, s jedne strane krkani, čast izuzecima uvijek. Ima još jedan primjer koji se desio ovdje baš na toj ulici. Ovdje ima jedan mali kontejner gore. I prošle godine kad mi je bio ovaj prijatelj Harun, čovjek je od kontejnera jedno 10 metara u najlonu iznio jogi jedan i krep trakov napisao na njemu: ispravan i čist. Šta to znači? Ispravan znači nije oštećen, a čist znači ono, iskoriste ga da se ne baca. Pa se ja pitao, ko bi to od nas uradio? I šta to njih tjera? Koja je to kultura? Šta njih tjera? Pa često ovdje imam običaj reći. Radim ja sa trojicom pravoslavaca, jednim katolikom i mislim da sam im većinu hadisa što znam iz priču i gdje god odijem i s kim god sam u kontaktu pričam tako. Podvlačim neke paralele i neka poređenja. Ja kažem u često slučaja svaka vam čast. Ko bi od nas, na primjer, to napisao? Ko nekom prodao, stavio bi napik?
ili bi rekao hoće li ko neće, bacio bi to i to. Ili na primjer slučaj da kad si u radnom dijelu dođeš u prodavnicu, bez obzira što ljudi, penzioneri sklanjaju se, ali da ti iskoristiš pauzu da jedeš, da popiješ kafu, onda ne pogodiš hranu i kafu i sok u toku posla. Međutim, to imaš tokom cijelog posla i svaki dan kad ideš zahvalit se i to ono s osmijom što ti njima radiš, bez obzira koliko si pogodio. Dosta je primjera to lijepoj kulturi ovdje. Pa zato hoću da vam kažem, nemojte da se crvenimo kad negdje odemo. Naša vjera je prelijepa, samo je se treba pridržavati. To što smo mi ovi mi malo stariji odrasli u nekom vremenu, jer to nije bilo tako, gdje smo malo ono što se kaže bahati, malo sirovi, to ne znači da se ne treba stalno popravljati i biti bolji. To je što se tiče te kulture. Druga stvar što sam htio reći je vezano za slušanje učenih, slušanje struke, bez obzira iz koje oblasti dolazimo. Dolazi neka struka, slušajte, ako je to medicina, slušajte doktore, manjte ono, hajmo zarast namjerno neki, ili to su teorije zavjeri. Dobro, možda su teorije zavjeri, vidjet ćemo kasnije, ali pridržaj se, ako ti nije stalo do tvog zdravlja, nemoj virus donijeti kući, nemoj zarast nekog. Znaš koja je to nepravda, koliko može biti griješan. Ispred ostrožno se čuvaj se, ako imaš dobar nijet, imaćeš nagradu za to. Eto, lijep pozdrav svima, nađite ljudima koji čine bilo kakav hajr. To posebno cijenim kod ljudi. Eto, assalamu alaikum.